Kolegica Dejana Jorgić vam je najavila na dolazeći koncert, a mi ćemo u ovom drugom razgovoru također najaviti glazbeni spektakl Melodi Mostara 24. Ako mi sjećanje dobro služi, njih će predstaviti gospođa Vesna Jelić, izvršna direktorica ovogodišnjih Melodi Mostara. Dobar dan, dobro vam došla. Dobar dan, hvala na pozivu i lijepi pozdrav gledateljima naše TV. Hvala u njihovo ime. Vidim, zahuktava se. Lijepo ste vi to promovirali, a ima i razloga. Ove godine dolaze zaista velika imena glazbene scene. Uvedite nas malo. U petak 27. travnja u 21. sat u velikoj dvorani Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kostača bit će upriličeno 24. izdanje Mostarskog festivala Melodije Mostara, na kojemu će nastupiti mlade nade, ali i imena koja su obilježila ovu manifestaciju od samih početaka. Je li ih bilo teško dovesti? Nije jubilarna godina, ali opet nekako... Pa približava se. Jubilarna je sljedeća godina, ali oni su se uvijek rado odazvali, a pogotovo jer imamo dva projekta. Znači, osim natjecateljskog dijela, imamo i Bisere Mostara. Uh-huh. To su u biti dva CD-a na kojima će se u izdanju Croatia Recordsa i Songs Alexa naći 40 skladbi koje su obilježile Melodije Mostara od samih početaka do danas. Lijepo. Tako da će primjerice prije natjecateljskog dijela prvom pjesmom nas počastiti Mate Bulić, Da nije Mostara. Stihove i glazbu za tu pjesmu potpisuje Mucalo u aranžmanu Nikše. Nisam znao da je ta pjesma bila na Melodijama Mostara. Jeste, točno prije 20 godina. Eto, 98. godine izvedena i znači ponovo ove godine Mate Bulić nas časti sa tom pjesmom. Osim njega tu su Siniša Vuco, također sa pjesmom o Mostaru, to jest Mostaru s ljubavlju, zatim Antonija Čarapina, Tiho Orlić, Daleko je. Ja mislim da nema Mostarca ili Mostarke kojim nisu poznati stihovi Volim tebe, djevojčice, mala volim zato što si iz Mostara. Hoće li slučajno Marko Perković Thompson i Tiho izvesti svoj poznati duet ili će biti posebno na sceni? Moguće i to, nek bude malo iznenađenje. Tiho Orlić, znači, izveće skladbu Daleko je. Uh-huh. Stihove i glazbu potpisuje Thompson. A sam Thompson će otpjevati skladbu Ne pitaj mene. Već sam se naježio nekako kad se sjetim tih vremena i pjesama. Dok smo još, sjećam se, kazeta je bila u pitanju, auto smo slušali Melodije Mostara. Koja je to godina bila? Evo. 95. 6. Mislim, krenuli smo 95. Dolazi vam i Meri Cetinić, je li tako ove godine? Tako je. Meri Cetinić, znači tu su još Goran Škerlep, to je jedan liječnik iz Njemačke koji već evo 10 godina uporno svoj doprinos i trag ostavlja na Melodijama Mostara. Zatim djevojke s Cetine nam dolaze iz Splita. Čuvarice, to je etno skupina iz Rame. One će nastupiti i u natjecateljskom dijelu i u Biserima Mostara. Tako da će se ponoviti nekada izvođači, primjerice i Antonio Čarapina, nastupit će i u natjecateljskom dijelu i u Biserima Mostara. Malo nam pojasnite to. Znači, program je podijeljen u ovaj dio koji ste kazali, Biseri Mostara, i ovaj Grand Prix natjecateljski dio za glavnu nagradu. Tako je. Znači, program će otvoriti Mostarski plesni studio Mostars. Oni su inače prvaci Europe za 2013. godinu. Oni će izvesti koreografiju Vatra koju potpisuje Nataša Jekić. Zatim krećemo sa Biserima Mostara u kojima će se izvesti 11 skladbi. Tu su znači Tiho Orlić, Thompson, Siniša Vuco, Mate Bulić i tako dalje. A onda ide natjecateljski dio sa 14 skladbi i izvođača iz BiH, Hrvatske, Slovenije, Njemačke i Švicarske. Zanimljiv. I tu ćemo znači čuti i Čuvarice, i djevojke s Cetine, i Meri Cetinić, i tamburaški sastav Dukati, Širokog Brijega. Oni imaju zanimljiv naslov pjesme Hercegovino, što se s tobom zbilo. Ali evo, bit će i puno zanimljivih glazbenih stilova, ja bih tako kazao. Čuvarice, tamburaši, popjevači. Znači, osim pop i rock zvuka, Melodije Mostara će biti nadahnute i etno zvukom. I zaista to čarobno zvuči i izgleda. Karata imate u prodaji? Karata ima još nešto u prodaji, ne tako puno, ali mogu se u Hrvatskom domu Kosači još uvijek nabaviti, kupiti. Nije još dugo ostalo, dva dana, pa evo, ko je zainteresiran,
krajnje zašto vrijeme. Zašto ne vidjeti ove zvijezde i nekadašnje i današnje? Prelijepo, prelijepo zaista bude. I ono što bih napomenula, mi u organizacijskom odboru počašćeni smo jako i zahvalni. Melodije Mostara su pod visokim pokroviteljstvom hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodina Dragana Čovića, i mi s ovim putem zahvaljujemo. Oni nas godinama prate i podržavaju. Bez njihove podrške bilo bi ovo sve neizvedivo, a očito su i oni prepoznali potencijal Melodija Mostar. Hvala velikom. Hoćemo li mi vidjeti kako je to izgledalo nekih prvih godina kada, da, su bilo bi lijepo prisjetiti kada su također bili poznati pjevači? Sjećam se te davne godine, suzo moja rođena, zemljo Hercegovino, s torbom preko ramena, puno nas je otišlo. Još pamtim valove što kriju u zahe, vidimo se na Melodijama Mostara 96. Do tada, doviđenja. Doviđenja. Nećeš me naći ovaj put, ne troši riječi uzalud. Posljednjih dana prati me tama, posljednjih noći ne izlazi van. Tako to bijaše prije. Vidjeli ste u zadnjem kadru i ulaznice. Evo, imamo ih ovdje na stolu. To će jednim dijelom podijeliti sutra kolega Mio Zidar u emisiji. Nešto ćemo podijeliti i na društvenim mrežama. Pratite nas. Nastavit ćemo razgovor o Melodijama Mostara. Dolaze nam u petak. Nismo sve predstavili. One ne završavaju sa u petak. Je. Nastavlja se nešto i u subotu. Tako je. Znači, dan nakon mi ih tako zovemo među sobom velike melodije, onda imamo i male melodije Mostara. To su naši bombončići, to je preslatko. U 18 sati u subotu, znači male melodije Mostara, na kojima će se izvesti 14 skladbi. Dolaze nam djeca iz Hrvatske, iz Slovenije, iz Srbije i naravno naši Hercegovci koji će poharati kao i dosadašnjih godina. Na svom domaćem terenu, tako je, naravno. Tako je. Što nam još vrijedi izdvojiti od ovoga programa? Vidjeli smo, evo, tko će biti voditelji? Mario Sedmak i Danila Trbović nekada bili. Program, da, program će uz izravan prijenos Hrvatske televizije, sateliti peti program, voditi Misijana Brkić-Milinković i Denis Šabić.
Što se tiče Melodija Mostara, napomenula bih još u show programu da će nastupiti Čuvarice, etnoskupina iz Rame i Djevojke s Cetine iz Splita. Tako da vjerujem da će stage pucati pod štiklama ovih krasnih žena, a moguće i zidovi od njihovih vokalnih sposobnosti. Dobro. Festivalski bal koji svi jako vole, gdje nastane jedno prekrasno druženje, pjesma do sitnih sati, će biti u tenis centru kod gospodina Dragana Đidića. Pa evo, znači prilika za još jedno lijepo druženje, a možda i neki poslovni projekt. Zasigurno. Kada ovako pogledate malo, evo, tu smo nostalgično gledali stare snimke, tko je pomalo obilježio Melodiju Mostara u ovih 20 i nešto godina? Više imena sigurno. Teško možemo jedno izdvojiti. Tako je. Oliver Dragojević, Kemal Monteno, Neda Ukraden, Tereza Kesovija, Giuliano, Jacques Houdek, onda naše divlje ruže, grupa Femine, Željka Bošnjak, Pero Križanović. To su naši ljudi koje ne smijemo zaboraviti, koji i dalje se toliko trude i daju doprinosa. Zaista je bilo imena i evo vjerujem da će ih još više biti. U to tako sam je, to su sigurno i neka domaća imena koja grade svoju karijeru. U ponedjeljak smo imali gostima Kiše Jesenje, Stomislav Grada i oni jeste. Će vam biti oni tu. Oni će u biti otvoriti natjecateljski dio. To su dečki iz Stomislav Grada u društvu Mostarke Anđele Zelenika. I Hercegovina je poznata po vinu, pa je tako vino i tema ove pjesme. Naslov je U vinu je istina. Pa eto, vidjet ćemo što su vidjet ćemo Kiše Jesenje. Istina. Tko je najvjerniji Melodiji Mostara? Tko ima najviše nastupa? Ali možete ovako iz glave? Pa ne mogu. Ne mogu, ali ljudi se rado vraćaju. Ljudi se rado vraćaju i ono na što smo posebno ponosni, iz Istre uvijek imamo velik odaziv. Oni su nam onako nekako tamo negdje, ono Split nam je kao domaći Istrijani, Zagreb. Istrijani i Hercegovci da, su imamo baš krasnog udaljeni. Pjevača Diega Zulijanija. On će također nastupiti i u natjecateljskom dijelu i u biserima Mostara. Pjesma je zanimljivog naslova Kad se dvije duše sretnu. A kažu da se dvije duše prepoznaju prije nego što se upoznaju. I pitaćemo ono klasično medijsko pitanje. Još je koliko sitno nešto ostalo do Melodije Mostara. Je li sve spremno? Znači, vi ste se, znam spremno. Da ste bili u gužvi, da organizacija ničega nije lagana, pa makar kući pravila večeru za goste, a kamoli nečega ovakvog. Tako je. Sa pripremama se počne zaista na vrijeme, još prije pola godine. Gospodin Kristijan Božo Čarapina to sve jako dobro vodi i u održavanju tog kontinuiteta najbitniji su izrada plana i dobro vodstvo. A gospodin Kristijan je itekako dokazao da je jako dobar lider i da nas sve skupa drži zajedno i prema tome rezultati su vidljivi. Gospođo Jelić, mislim da smo sve kazali. Ono što treba, preostaje još samo dočekati melodije i prepustiti se glazbi. Tako je. Dođite, posjetite nas, uživat ćemo svi zajedno.